jedna od najgorih stvari u povijesti je da se vođe vole. To je najgori problem. Druga stvar, kad vas neko lupa po glavi, onda znate da postoje od sile. Sila je uvijek poruka. Šaka u glavu je najjednostavnija poruka na svijetu. Ali jedna je kad vas neko vuče, druga stvar kad vi nekog slijedite zato što ga volite. Ma kakav god gad on bio, uglavnom su oni, vrlo rijetko su žene. To je problem. Dakle, Uh, lako je reći svi mi težimo počastima i mutku i tako pitanje ali recimo da je to jedno od stvari koje gura ljude kroz život to se može ponavljamo ostvariti na niz načina po meni je najgori onaj koji je vezan uz ljubav dakle da osoba na, na položaju radi određene stvari može raditi određene stvari zato što ima sljedbu a ta sljedba se ne temelji na prisili ne temelji se na batinama, ne temelji se na podmićivanju, nego se temelji na ljubavi. To je po meni najveći problem. Ako ne želiš propustiti ni jednu epizodu Lud podcasta, zaprati naš YouTube kanal i primaj obavijesti nakon izlaska svakog novog videa. Temelji se na ljubavi. To je najgore. Naime, vođa se voli. To je najgora stvar. To je ona stvar. Najgore vođe, totalitarne vođe su se voljele. To je bio temelj svega. To je najgora stvar. Dakle, nitko nije u nacističkoj Njemačkoj slijedio totalitarni pokret zato što su u istinu tukli, mlatili većinu stanovništva Njemačke. Ne, istina je gora. Firera vođu su obožavali. Stvar se srušila tek kada je on prosvirao sebi glavu u bunkeru ispod kancelarije Rajha. Do tad su se tukla djeca od 12 godina za njega to je najgora stvar to je onaj dio povijesti koji je prljav ali je nažalost takav ponavljam lako je kad netko dobiva nešto silom nije lako zato što opet ljudi stradavaju i to je, to je užasno ali tu bar imate mehaniku jednu koja je tu prisutna dakle vi se bojite da vam neće skinut glavu ovdje je problem te ljubavi moćnih ljudi koji koji su voljeni i onda su u stanju na temelju te ljubavi, tog obožavanja mase, tog kupanja u masama, kako se govori, raditi određene stvari, a to u pravilu nikad nisu dobre stvari, nego uvijek stradavaju jako puno ljudi. Kako se nisi pitao, a, zašto ljudi, znači baš to je ključno pitanje, zašto, zašto ljudi imaju toliku ovaj, privlačnost prema sadržaju, da li si si ikad pitao Zašto postoji onda ta uvrnutost kod ljudi da, da, takvog totalitarnog vođu vole? To je isto pitanje koje dan danas se na to nije odgovorilo. Dakle, to stvarno postoje biblioteke knjiga. Zašto je to tako? Zašto, zašto, ljudi slijede loše ljude? A, ja mislim da na to se odgovora može biti puno, ali opet se tu nalazimo u tome da dolazimo u sferu psihologije, psihoanalize, psihologije mase dakle to već nije pitanje individualca kad imate vođu to je pitanje mase dakle u masi se rastvara pojedinac dakle točnije rečeno masa je pojedinac pola milijuna ljudi na trgu je pojedinac ona funkcionira kao pojedinac dakle to što unutra je pola milijuna ljudi dvjesto tisuća ljudi koliko god stane u današnje vrijeme na nekakav trg pa onda vi imate mikrofone zvučnik ili ne znam ja kako da možete do pre, dođi do te mase ona funkcionira kao pojedinac. Zašto je to tako? Ja mislim da je to užasno teško pitanje na koje dan danas nije odgovoreno. Ja se opet tu vraćam ono što kao <laughs> povjesničar može jednostavno reći da to se dogodilo i pokušavati odgovoriti, ali iz tog razdoblja. Dakle, kad je u pitanju nacistička Njemačka, moramo krenuti od prvog svjetskog rata velike ekonomske krize, velike inflacije, politike određenih konzervativnih krugova i iz toga vadit jednu posebnu političku situaciju koja je dovela do toga da a, nacisti dođu na vlast. Da, točnije rečeno, naciste na vlast nije dovela masa, doveli su je konzervativni političari koji su mislili da mogu iskoristiti naciste Zato da ne bi socijaldemokrati i komunisti došli u vladu. Naravno, oni su mislili jedno, a vrlo brzo se pokazalo da su nacisti iskoristili te konzervativne političare u roku od nekoliko mjeseci za gospodarili Njemačkom potpuno, otvorili koncentracijske logore i tako dalje. Dakle, ako idemo odgovoriti na to pitanje zašto se to dogodilo, uvijek se mora ići iz tog određenog razdoblja. Možemo govoriti šta je to u čovjeku. Knjige su napisane, biblioteke o tome što nas tjera na neke stvari. Ali opet kažem, kad je u pitanju povijest, uvijek morate doći do, do određene situacije, određenog vođe, određenog političkog razdoblja i onda iznutra probati naći sve ono što je omogućilo da se stvori takva situacija. To je zapravo ključ. Uvijek taj veliki pogled se na kraju mora doći na konkretno, dakle, na određeno razdoblje o kojem mi govorimo, jer kažem, što je čovjek Ostali bi ovdje danima i vjerojatno ne bismo odgovorili, ali ovdje možemo. U istinu znamo da su određene okolnosti dovele do toga da je nacistička stranka od nekakvih nekoliko desetaka ljudi koji su se okupljali u, u minhenskim pivnicama došla do 39% glasova na izborima To se može objasniti čovjekom željom da se slijedi nekoga i tako dalje, ali bolje objašnjavati kroz sve ovo od Prvog svjetskog rata pa nadalje, politička situacija, način na koji su oni skupljali, što su govorili toj masi, što je masu privuklo u svemu tome. Uvijek odgovor mora biti vezan uz konkretne situacije. Da, mogli bi provesti sigurno e, dane i dane, ne samo sati i sate razgovarajući i analizirajući to. Mm, ja mogu napraviti kratak svoj zaključak i nekakav osvrt na to a, razmišljajući možda ili antropološki ili psihološki a, ja vjerujem da u ljudima postoji to neko divljenje spram ljudima koji barem se prezentiraju na način kao da su izrazito samopouzdani i to im polazi za rukom i postoje nekakve određene kompetencije postoje rezultati i tako dalje i onda naravno se dogodi da ono kako se kaže, da samo grandiozni ti ljudi postaju i sve se to puše, sve više i više taj ego ili ta slika o samome sebi, dok jednog dana neminovno to ode u toliki ekstrem da, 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 da uvijek stane. Kode, uvijek ode. Uvijek ode. Uvijek Rijetko je kada se završilo dobro za takve pojedince. A, pa gledao sam na Netflixu i dokumentarac o Uh, mislim da se zove dokumentarac na engleskom How to become a tyrant <laughs> da da da. Ne znam, da li si ti gledao zav... ja, mislim ovaj zanimljivo zanimljivo jedan od prijedloga Jeste, opet, za pogledat opet tu zapravo sad postoji jedna zanimljiva priča uh, dakle tiranin je na hrvatski se to lijepo prevodi kao samosilnik u staroj grčkoj tiranija je bila jedna od oblika vladavine dakle ili je vladao jedan ili su vladala nekolicina, oligarhija, aristokracija, ili je vladalo mnoštvo demokracije. Ili su bili u pitanju kraljevina ako je vladao jedan, da li je kralj. Ako je vladao pak jedan, a došao je na vlast silom, onda je bio tiranin, samo silnik. S time da su Grci uvijek bili posebni, oni su pamtili dobre tirane. Dakle, ovo je bila samo u pitanju kako si došao na vlast, silom ali si ti mogao biti dobar za grad državu. Dakle, dobar u smislu da je grad napredovao, da nisi mrcvario ljude, da ih nisi ubijao, da nisi vodio sulude ratove. Silništvo, samo silništvo, postaje na zlu glasu tek kasnije kad se kaže tiranin, onda se uvijek danas misli na loše stvari. Stari grci su još uvijek mislili da je to samo način na koji se dolazi na vlast. Platon će u državi reći, to je čovjek... To je zapravo vuka, nije čovjek, jer jednostavno Platon je bilo neshvatljivo da neko protupravno s silom dođe na vlast. Ali još su Grci mislili da u redu, čovjek je silnik, Nekoga ga izbacio iz države, izgrabio njegov položaj, ali je mož moguće da je dobar. Ako uživaš u našem sadržaju, podrži nas i postani član YouTube kanala. Članovi mogu gledati live stream epizoda bez oglasa i pristupiti dodatnom sadržaju koji nije dostupan u javnim epizodama. Klikni, pridruži se, gumb ispod videa ili zaprati link u opisu videa, to jest u prvom komentaru. A sad se vraćamo na epizodu. Tiranija sa padom stare Grčke postaje recimo tako, zloglašen. Isto kod mi danas ćemo govoriti o diktatorima. Diktator je grozna stvar. U Rimu je to zakonita vladavina. Kad se više nije znalo što će se, ili dr... Rim bio u takvom stanju, onda je senat imao pravo i diktatora na šest mjeseci. I njemu da zapovjedništvo nad vojskom ili u pisanju nekakvih zakona, da riješi tu situaciju. Šest mjeseci, nakon šest mjeseci, on predaje vlast i Rim funkcionira dalje. Ili mu produljuju šest mjeseci, šest mjeseci, šest mjeseci. Tek sa Sulom, to je već prvo stoljeće prije Krista, se događa ta stvar da Sula ne vraća vlast, nego sam se proglašava diktatorom i onda više skoro tri godine bude diktator. I to je bilo zastrašujuće za Rimljane.